Programska orijentacija i koncepcija obiteljskog radija Ivanić ogleda se upravo u nazivu obiteljski radio, što uključuje sudjelovanje svih generacija i svih grupa lokalne zajednice koje žive i surađuju s njim. Obiteljski radio Ivanić daje nezamjenjiv svakodnevni doprinos informiranju građana o lokalnim životnim temama, što dolazi do još većeg izražaja u kriznim situacijama poput društvenih promjena, Domovinskog rata, opasnosti od poplava te u aktualnoj korona krizi. Svakodnevnim objektivnim informiranjem građana, obiteljski radio Ivanić doprinosi demokratskom ozračju u lokalnoj zajednici te razvoju lokalne zajednice. Upravo stoga, Općinsko vijeće općine Križ ove godine priznanje općine Križ 14. rujan dodjeljuje obiteljskom radiju Ivanić d.o.o. Ivanićgrad povodom obilježavanja 50 godina rada te u znak javnog priznanja za doprinos razvoju i ugledu lokalne zajednice, informiranju građana općine Križ i okolnog područja. Građani općine Križ su naši vjerni slušatelji svih 50 godina. Te je većina općinskih predstavnika podržavala lokalno informiranje kroz rad naše kuće, što smo uvijek nastojali vratiti radom u skladu s najboljim pravilima naše struke. U ime zaposlenika i suradnika obiteljskog radija Ivanić, kako bivših, tako i sadašnjih, zahvaljujem općinskom vijeću i načelniku općine Križ Marku Magdiću sa suradnicima na najvećem priznanju ove općine, priznanju općine Križ 14. rujan.